Dobrodošli nazad, dragi gledaoci. Danas ćemo razgovarati o jednoj veoma zanimljivoj temi, o ulizicama. Svi smo se susreli s osobama koje pokušavaju dobiti našu naklonost ili koristiti naš uspjeh. No, kako prepoznati ove lažne prijatelje i kako se nositi s njima? Prvo, šta su zapravo ulizice? To su ljudi koji se pretvaraju da su vaši prijatelji samo kako bi ostvarili neku vrstu koristi za sebe. Često su previše slatkorječivi i previše prilagodljivi. Evo nekoliko savjeta kako ih prepoznati. Ulizice su na neki način društveni manipulatori koji se trude ostvariti određenu korist kroz prikrivene strategije. Oni su često previše licemjerni i spretni u prilagodbi kako bi stvorili privid prijateljstva. Osim navedenih znakova, važno je obratiti pažnju na njihovu dosljednost u ponašanju i stavovima. Ulizice često mijenjaju svoje stajalište ovisno o situaciji, pokušavajući se uklopiti u vaše uvjerenje kako bi stvorile privid zajedništva. Također, mogu koristiti lažno predstavljanje svojih interesa kako bi stvorile iluziju zajedničkih strasti i vrijednosti. Ako primijetite da netko naglo dijeli iste hobije i interese kao i vi, a prije toga niste primijetili takav interes s njegove strane, to može biti znak ulizivanja. Bitno je također obratiti pažnju na njihovu sklonost tračevima. Ulizice često koriste informacije o drugima kako bi manipulirale situacijama ili stvorile konflikte koji im mogu biti korisni. Obratite pažnju na njihove komentare i pokušaje širenja negativnih priča. Uz sve ovo, instinkt vam može biti od pomoći. Ako nešto ne štima ili osjećate nelagodu u prisutnosti određene osobe, vjerujte svojim osjećajima. Sposobnost prepoznavanja ulizica često proizlazi iz instinkta i promatranja neobičnih ponašanja. Previše komplimenata. Ako primijetite da vas netko neprestano hvali ili da su komplimenti preveličani, možda imate posla s ulizicom. Slatkorječivost ulizica često doseže ekstremne visine. Ove osobe su sposobne pronaći nešto pohvalno u gotovo svakom detalju vašeg života, bilo da je riječ o vašem izgledu, radu ili čak najmanjim svakodnevnim odlukama. Njihovi komplimenti zvuče poput melodije, ali ispod površine često nedostaje stvarna iskrenost. Oni su pravi majstori izražavanja hvale, no njihova sposobnost da pronalaze pohvale u svemu može djelovati kao suviše pretjerana ili čak neiskrena. Ako primijetite da vam netko neprestano dijeli komplimente, a istovremeno nema dublje razumijevanje za vaš karakter ili stvarne vrijednosti, to može biti upozoravajući znak. Važno je prepoznati razliku između iskrenih komplimenata i slatkorječivosti ulizica. Iskreni komplimenti dolaze iz srca, dok su ulizice često vođene željom za stvaranjem povoljnog dojma ili postizanjem vlastitih ciljeva. Ako imate sumnje u iskrenost nečijih pohvala, možda je vrijeme da malo dublje razmislite o prirodi odnosa s tom osobom. Ponekad, iza previše slatkorječivih riječi, može se kriti skrivena agenda ulizica. Promjenjivo ponašanje. Ulizice često mijenjaju svoje stavove i ponašanje ovisno o situaciji. Ako primijetite da netko nije dosljedan u svojim uvjerenjima, budite oprezni. Ulizice su pravi virtuozi u prilagodbi svog ponašanja ovisno o situaciji. Ako primijetite da osoba često mijenja svoje stavove ili ponašanje, posebno kad su u pitanju vaša uvjerenja ili interesi, to može ukazivati na ulizivanje. Nedosljednost u uvjerenjima može biti znak da osoba ne iskazuje svoje stvarne osjećaje ili uvjerenja, već pokušava pridobiti vašu naklonost ili ostvariti neku korist. Budite pažljivi prema takvom promjenjivom ponašanju kako biste sačuvali autentičnost u odnosima. Lažno zanimanje. Ulizice se često pretvaraju da dijele ista ili slična interesovanja kako bi se što bolje uklopile u vaš život. Obratite pažnju na njihove stvarne interese. Ulizice često koriste lažno predstavljanje svojih interesa kako bi stvorile iluziju zajedništva. Ako primijetite da se netko odjednom počinje zanimati za iste stvari koje i vi, a prije toga niste primijetili tu strast kod te osobe, to može biti znak lažnog zanimanja. Obratite pažnju na njihove stvarne interese i pokušajte prepoznati razliku između iskrene strasti i pokušaja prilagođavanja.
Ulizice mogu koristiti ovo lažno zanimanje kako bi stvorile privid bliskosti i zajedništva, iako možda nemaju stvarni interes za ono što dijele s vama. Sada, kako se nositi s ulizicama? Evo nekoliko koraka. Postavite granice. Nema mjesta strahu kad je u pitanju postavljanje granica s ulizicama. Odlučno recite ne ako osjetite da vas netko iskorištava. Granice su esencijalne kako biste očuvali svoju autonomiju i integritet. Nemojte dopustiti da ulizice manipuliraju vašim granicama, umjesto toga, sačuvajte svoju snagu reći ne kad god je to potrebno. Budite oprezni s informacijama. Podijelite samo onoliko informacija koliko je apsolutno nužno. Ulizice često koriste prikupljene informacije kao oruđe protiv vas ili kako bi postigle vlastite ciljeve. Čuvajte svoje osobne podatke i izbjegavajte dijeljenje suvišnjih detalja. Ovaj oprez je ključan za očuvanje vlastite privatnosti i sigurnosti. Očekujte dosljednost. Neprestana promjena u ponašanju ne smije biti tolerirana. Ako primijetite da je netko neprestano promjenljiv u svojim postupcima, odlučno razmislite o prirodi tog odnosa. Dosljednost je temelj pravih prijateljstava i partnerstava. Ne oklijevajte postaviti pitanja i tražiti dosljednost u odnosima. Ako se otkriju nedosljednosti, budite spremni suočiti se s njima s čvrstoćom i jasnoćom. Dosljednost nije luksuz, već neophodnost za održavanje istinskog povjerenja i dubokih veza. U komentarima podijelite svoje iskustvo s ulizicama i kako se nosite s njima. Hvala vam na gledanju, drago mi je što smo zajedno prošli kroz ovo važno pitanje. Ne zaboravite lajkovati video, pretplatiti se na kanal i kliknuti na zvonce kako biste primali obavještenja o novim videima. Vidimo se u sljedećem videu.